Riječ je o tom da Isus jednom sa vrlo malom grupom, dakle trojicom najužih svojih učenika, koji su bili s njim u nekim ključnim životnim trenucima, to su Petar, Ivan i Jakov, otišao na neku visoku goru da moli. I u molitvi se dogodilo nešto neobično. U molitvi se preobrazio. Mi iz tog najprije učimo za sebe da je susret s Bogom izrazito važan i da je on najčešće molitva. Drugo što učimo da to traje relativno kratko, ali da takvo iskustvo ima dubokog cjeloživotnog traga na nama. Drugim riječima, nemoguće je da se netko susretne s Bogom, a da to ne ostavi traga na svemu što on jest, u vremenu u kojem živi, na način kako misli, na način kako se odnosi s ljudima. I mi po tom kako se ljudi odnose prema svijetu, prema drugim ljudima, prema svetom, prema sebi, znamo jesu li susreli Boga ili nisu. To se ne može odglumiti. To se vidi. I to je druga stvar koju učimo već u prvoj rečenici, a to je da je Isus za vrijeme molitve, da mu se lice promijenilo. Kaže Luka, izgled mu se lica izmijeni. Naravno, znamo da Isusov izgled lica nije bio nikako obilježen zlom. On je prošao svijetom čineći dobro i nije činio nikakvo zlo i nije imao nikakvih zlih nakana i na njegovom licu nije bilo tragova zla. Njegovo lice je bilo otvoreno, sjajilo je Božjom blizinom, pa ipak se u trenutku preobraženja ono promijenilo. Pokazalo se ono što nije ljudima, barem ovoj trojici, do tad bilo vidljivo. Pokazalo se njegovo božanstvo. Pokazalo se na njegovom tjelesnosti božanski sjaj, prisutnost Boga živoga. Sjaj kojega mi poznajemo i na našim ljudskim licima, ne u ovakvoj mjeri i ne božanski, ali mi znamo da ljudsko lice može sjajiti. I mi znamo da ljudsko lice sjaji. I mi smo to sami vidjeli i nadam se da je svačije lice barem ponekad sjajilo. Ako to ne znate, gledajte kako izgleda lice bake koja je ugleda unuka da joj trči u zagrljaj. Ako to ne znate, gledajte kako izgleda lice muža koji je izdaleka vidio ženu koja mu se raduje. I tako redom. Ako ne znate, pogledajte svećenika za vrijeme pretvorbe pa ćete vidjeti kako lice sjaji. Ali Isusovo lice je pokazalo božanski sjaj. I on je bio puno intenzivniji, puno drukčiji od onoga što su učenici poznavali. Za nas je važno da naučimo što to znači za naš ljudski odnos, za naša ljudska lica. Pogledajte to čudo od mesa. Gdje god se okrenete imate različita ljudska lica. Jedva da se nađe ponekad nekom srećom dva lica približno slična ako naiđete na dvoje jednojajčanih bliznaca. Ali inače su lica različita, čudesna. I na licima je sažeto sve ono što nas spaja sa svijetom. Svi naši prozore u svijet, sva naša osjetila su ovdje. Oči, uši, miris, okus, dodir, sve to zgusnuto, prisnuto ovdje na ovom dijelu tijela koji je začudno neprestano izložen. Gol, ranjiv, otvoren, kao otvorena knjiga. Mi na licima jednih drugih čitamo što leži skriveno unutrini. Ili netko ima zle namjere, ili netko tužan, ili netko radostan, ili netko doživio nešto ogavnoga. To se sve pokazuje na licu. Lice je najneobičnije mjesto na ljudskom tijelu i lice ne može ne govoriti. Ono stalno govori. I to je za nas jako važno jer ono će biti u stanju govoriti i o odnosu prema Bogu. Iz ovog Isusovog preobraženja mi znamo da se dogodio najbliži mogući susret sa nebeskim ocem jer se to pokazalo na njegovom licu. I to se dogodilo u molitvi.
Molitva je neobična stvar. To je neobičan odnos. Molitva je sposobnost ljudi. Ljudi su bića koja mogu moliti, koja su sposobna moliti. Ali najčešće, naravno, ne znaju moliti. Najčešće, naravno, ne naučimo moliti. Najčešće, naravno, brbljamo u molitvi. Molitva je posve jednostavna. Ona je govor iznutra, iz srca i dok ja govorim, Bog sluša. Sve dok ja govorim što mi je unutra, što me opterećuje, što me raduje, što bih htio njemu kazati, što od njega molim, Bog sluša. On je strpljiv. On nije kao mi ljudi na kavi pa da upadamo u riječ jednim drugima. Kad ti počneš govoriti, dok ne završiš, on će slušati. I on će čekati dok završiš. Ali mi najčešće kad završimo, odemo. Tu se još nije dogodio susret. Jer susret je da ja kad završim govoriti svojim srcem, otvorim svoje uši i um i srce i slušam. Slušam što mi govori. Učim kako mi govori. Jer Bog svakome govori na njemu primjeren način. Ne govori svakome isto. Jer mi ne razumijemo svi iste jezike. Neko razumije jezik pogleda, drugi razumije jezik ušiju, treći razumije jezik srca, četvrti razumije jezik prirode, neko razumije jezik umjetnosti. Mi ne govorimo istim jezikom, ali Bog zna kako govoriti nama. Stoga On govori kroz prirodu, kroz svoju riječ, kroz glazbu, kroz umjetnost, kroz druge ljude, kroz radost, kroz tisuću stvari, ali ja to nikad neću saznati ako ne otvorim uši i um i srce i slušam. Ali kad otvorim i kad mu dam vremena, može se dogoditi da čujem dvije važne riječi. I to je dovoljno. I ne treba mi više. Molitva nije čakula s Bogom, na koju ja idem svaki čas kad mi padne na pamet, pa pričam što mi padne na pamet. Ona je intenzivni, rijetki, duboki susret s Bogom u kojem ja čujem najvažnije riječi za svoj život. Ovdje smo čuli ono što su čula Trojica. Ovo je sin moj ljubljeni, slušajte ga. Dovoljno. I to im je važna lekcija. Tu će Petar lekciju naučiti za cijeli život. Jer će naučiti, više nema nikog drugog koga ja trebam slušati. Ako ja trebam riječi koje su mi važne da razlikujem dobro od zla, da razlikujem Božije i vražije, da razlikujem ljude, ja trebam slušati njega. Jer mi je to rečeno. Jer je to zadatak. Bog nikad ne govori nama suvišne stvari. Kad god nam nešto kaže, uvijek nam kaže nešto što se nas tiče i to istovremeno uputa, zadatak, otvaranje prostora. Zato je molitva neobična. I zato molitva preobražava. I naše molitve nas preobražavaju. Kad god se netko u molitvi susretne sa živim Bogom, iz toga iziđe prosvjetljenog pogleda. Ja ne znam, jeste ikad susreli ljude koji intenzivno mole, vidjeli na licu da imate više od lica, da imate više od njihovog osobnog lica, da ima svjetlo koje gotovo nije njihovo. Jeste ikad susreli se sa časnom sestrom koja živi u zatvorenom samostanu i neprestano moli, pa dođete na njezina vrata kroz rešetke i vidite tu svijetli nešto više od ljudskog svjetla. To je za nas jako važno, jer ako mi iz molitve ne izlazimo prosvjetljeni, otvoreni, radosni, to je po svojoj prilici dobar znak da se nije ni dogodio susret s Bogom, da se nije dogodila molitva. Ovaj tekst govori još nekoliko važnih stvari koji se tiču našeg susreta sa Bogom i koje možemo prevesti za svoj život. Petar i druga dvojica, Ivan i Jakov, su bili prisutni kod Isusova preobraženja i kod susreta Isusa sa dvojicom starozavjetnih likova, sa Mojsijem i Ilijom. Mi najčešće kažemo da je Mojsije tu u ime zakona kojega je Bog dao izabranom narodu, Ilija u ime proroka, pa je onda tu zakon i proroci koji se ispunjaju u Isusu. I to je točno i to nije ništa krivo, ali zašto Mojsije i Ilija? Ima važniji razlog od tog da oni predstavljaju zakon i proroke. U Bibliji, u Starom Zavjetu je posve jasno rečeno više puta da nitko ne može Boga vidjeti i preživjeti.
jer je Bog prevelik za čovjeka. Jer kad bi čovjek vidio njegovu slavu, srce bi mu puklo. Jer je to ne može izdržati. To je jedan od razloga zašto se mi bojimo susresti s Bogom, jer je njegova slava prevelika. Pa ipak u Starom Zavjetu postoje dvije iznimke. Dvojica koji su se susreli vrlo intenzivno s Bogom i ostali na životu. Mojsije i Ilija. Tako se onda Petar, Ivan i Jakov ubrajaju u one koji su iznimke. Ostali su na životu, premda su vidjeli preobraženo Božje lice. Ali imamo još nešto sa ovom trojicom. Oni u isto vrijeme osjećaju dvije stvari koje teško idu zajedno. Dva osjećaja koja teško idu zajedno, osim kad je riječ o susretu s Bogom. I to je vrlo zanimljivo. Najprije osjećaju strahovitu privlačnost. Petar to izravno kaže, dobro nam je biti ovdje, ostanimo. Kao da je izvan sebe, on se ne bi htio pomaknuti. Za njega je Bog najprivlačniji. To je zasigurno iskustvo svakoga tko je bio blizu Bogu, želio ostati u toj blizini. I istovremeno strah. Jeste čuli da Petar nakon toga kaže, da Luka kaže da kad su ostali u oblaku, da su se prestrašili. Dakle, i strahovita privlačnost i istovremeno strah. Zašto? Zašto ta dva osjećaja kad je riječ o Bogu? To su nam, kao da kažem, ključevi da razumijemo sebe i svoje susrete s Bogom. Istovremeno smo privučeni, htjeli bismo što bliže i istovremeno se bojimo toga. To što nas privlači, to leži u nama. Nema ničega u cijelom kozmosu što je nama toliko privlačno kao božansko. Kao ljubav, milosrđe, moć, kao ono što mi pripisujemo Bogu. To je čovjeku najprivlačnije. I to mi znamo po sebi, jer najveća naša napast je da postanemo kao bogovi. Mi bismo svi htjeli biti kao bogovi u nekom trenutku. Nama se to može uvijek probuditi. To je nama privlačno. Da budem bolji od drugih, da budem beskonačan, da budem besmrtan, da budem lijep, da mogu. U nama se uvijek to može probuditi. To nas privlači. Ali istovremeno se bojimo, jer mi u sebi nosimo i svoje grijehe, i svoje promašaje, i svoje strahove, i svoje nedorečenosti, i mišljenje da ne vrijedimo, i osjećaj da su drugi bolji od nas. Pa se bojimo ako Bog dođe preblizu sa svojim svjetlom da će se to vidjeti. Pa to želimo sakriti. Istovremeno smo i privučeni i odbijeni. I to nismo samo mi. To je Petar i Ivan i Jakov zajedno su osjetili. Ali ovi momenti nam daju, kako da kažem, upute da naučimo kako tražiti ili kako se odnositi u našoj čežnji za Bogom, u tom traženju susreta s njime u molitvi, u toj želji da se preobrazimo iznutra, u toj čežnji da budemo čisti, otvoreni, jasni, bez primjesa zla, krivnje ili ne znam nija čega drugoga. Luka kaže da su ova trojica čuli jednostavne riječi u kojima nebeski otac u oblaku kaže: ovo je sin moj ljubljeni, njega slušajte. Najprije oblak od davnine znak Božje prisutnosti, ali on ih je zaštitio od svijeta. To za nas znači u trenutku najdubljeg susreta s Bogom čovjek kao da više ništa ne vidi, kao da svijet nestane, kao da nestane svega što ga je okruživalo i on se nađe samo u susretu s njime. Ali ovdje čuju i riječi koje kažu: ovo je sin moj ljubljeni, njega slušajte. I mi otkrivamo u sebi našu sposobnost da svoj sluh, da svoje slušanje, da svoje moći i sposobnosti podredimo drugim ljudima. I doista ima ljudi koji su dali svoje srce ideologiji, stranci, politici, nekoj ideji, novcu, uspjehu, izgledu. Na tisuće načina možemo mi naći nekoga koga ćemo slušati.
Ali ovdje učimo, ako hoćeš imati dobar život, ti moraš znati razlikovati što Bog govori od onoga što drugi govore. I ako budete htjeli tražiti veću jasnoću o tom kako je to Petar doživio, uzmite drugu Petrovu poslanicu, prvo poglavlje, pa ćete naći tamo da Petar je na svojoj koži naučio važnu razliku. I on kaže, mi nismo vam govorili o dolasku i ulasku Isusovu slavu slijedeći izmudrene priče, nego kao očevici onog što se dogodilo. Ovim izmudrenim pričama dalo bi se puno pričati. Kako mi lako postanemo izluđeni izmudrenim pričama, nerealnim pričama u koje mi vjerujemo. Kako ima ljudi koji vjeruju u nepostojeće priče, gotovo u bajke. Ima ljudi koji kažu ja ništa ne vrijedim, mene niko ne voli. To nije realnost, to nikad Bog nije rekao, to je izmudrena priča koja je došla iz ko zna kojeg razloga. Ali to nije samo u našim životima i u životima naroda. Ima naroda koji su izluđeni izmudrenim pričama. Mi smo u 20. stoljeću imali mnoštvo izluđenih, izmudrenih priča koje su odnijele milijone ljudskih života. Što je nacizam nego izmudrena priča o svijetu i čovjeku? Što je fašizam? Što je lenjinizam, staljinizam, titoizam? Možete i nabrajati koliko god hoćete. Svi su izmudrene priče u kojima uvijek ima viška ljudi, u kojima ima ljudi koje su suvišni, koje treba ukloniti, poslati u logore, ubiti. To su izmudrene priče. Petar hoće da naučimo to što smo mi doživjeli u njegovoj blizini, nije to izmudreno, to je zbilja. Vi je možda ne možete uhvatiti kao što može Lenjin uhvatiti ljude i poslati ih u smrt, ali one su izmudrene priče jer nisu u realnosti, jer ne odgovaraju čežnje ljudske duše, jer ne odgovaraju Božjem pozivu čovjeka, jer se nisu uskladile s onim što je Bog htio. Tako nas Petar uči da razlikujemo važne stvari iz mudrene priče od realnosti. A mi znamo da i u našem vjerničkom životu ima ljudi koji slijede izmudrene priče, koji kažu da su čuli što nisu čuli, da su vidjeli što nisu vidjeli, koji sebi umišljaju iskustva koja nisu doživjeli. Zato je iznimno važno na ovim tekstovima graditi se i izgrađivati realnost molitve. Ulazak u jednostavnu molitvu, otkriće da je Bog tu, da mu ja moram otvoriti prostor. Evo, dao Bog i da ovaj početak devetnice, koja nas vodi u proslavu uznesenja Blažene Djevice Marije, za nas bude početak učenja razlika izmudrenih priča i Božje stvarnosti koja se pokazuje u prosvjetljenom licu, koja se pokazuje u ljudima koji grade dobre odnose, koja se pokazuje u ljudima koji svijet čine malo boljim. Amen.